U okviru projekta podrške natalitetu dr. Safija Malkić, voditelj odjela za brak i porodicu Uprave za vjerske poslove Rijasete islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, posjetila je tri porodice na području muftijstva Zeničkog i uručila im poklon Reisu Leme. Lijepe posjete i lijepi utisci koje želimo prenijeti na slušatelje i gledatelje televizije BIR, na naše vjerne džematlije koji, gledajući ovakve priloge, ponovo prepoznaju ovu aktivnost koju mi realiziramo i finansiramo iz Bejtul Mala i da znaju da sredstva koja daju u Bejtul Mal, koja izdvajaju od svojih imetaka, od zekata i sadekatul fitra, idu za ovakve projekte i sigurno je ovo jedan od najljepših projekata kao podrška natalitetu u Bosni i Hercegovini i koji realiziramo pod motom poklon od Reisu Leme novorođenčetu kao dar na čelo i kao podrška i stimulacija porodicama koje je Allah Dželešanuhu počastio da imaju više djece. Glavni imam Medžlisa islamske zajednice Zavidovići, Izet Efendija Čamđić, naglasio je kako je ovo radostan dan za Medžlis, te kako je izvanredan povod posjete porodici vjeroučitelja Nedžada Hadži Efendića, rađanje osmog djeteta. Ovdje smo u porodici vidjeli da je to jedna sretna, zadovoljna porodica u kojoj, dakle, imaju dvije kćerke i šest sinova i to je, ja bih rekao, uistinu ono što nas raduje i što je naš ponos i ono što treba da promoviramo i želim da se zahvalim Odjelu za brak i porodicu Uprave za vjerske poslove Rijaseta islamske zajednice na čelu sa doktoricom Safijom Malkić koji ovakve primjere ističu, kojima nije mrsko da kažem, koji ne žele truda da ovakve porodice posjete i da se ove priče ističu, da se promoviše dobro. Glavni imam Medžlisa islamske zajednice Žepče, Džafer Efendija Gračić, istakao je kako su ovakve aktivnosti od izuzetnog značaja, posebno u našem vremenu kada se bilježi pad nataliteta, ali i trend iseljenja stanovništva iz naše domovine. Ovo su dvije porodice koje smo danas obišli u Željeznom polju, dakle ovo je Biljevina, to je najviši džemat na našem Medžlisu, negdje između 850 i 900 metara nadmorske visine, dakle rekao bih u dosta ruralnom području, dvije porodice sa šestero djece, sa po šestero djece, uspijevaju i da odhrane i da odgajaju i da žive sretno i zadovoljno i ne samo oni, nego svi mi koji dođemo ovdje u Željezno polje vidimo ih i kad njih sretimo dole izazivaju radost i osmijeh na našim licima. Poklon Reisu Leme dodijeljen je porodicama Hadži Efendić, Delić i Mandžuka. Oni su ovom prilikom izrazili zahvalnost Reisu Leme na ukazanoj pažnji i podršci. Poručio bih dakle svima da ne strahuju od toga dakle, da imaju troje, četiri, pet i više dakle, djece. Mi smo živi svjedoci da Allah Dželešanu daje dakle, na faku i da svako dijete ima svoju na faku, kako se to kaže. Lijepo je ujutru kad vidiš Hadžerin osmih, kad kreniš na posao, Meremin, vidjeli ste i same koliko su one iskrene i to daje snagu, znači definitivno veliku, veliku snagu. Lijepo je živjeti u ovoj ovako atmosferi sa šest ćerki. Ko nema, ne može znati kako je. Ja i imam i ja znam. Podsjećamo, poklon Reisu Leme dr. Husein Efendije Kavazovića dodjeljuje se porodicama koje su dobile peto dijete, šesto ili više, a žive na području RS-a, odnosno šesto dijete, sedmo ili više, a žive na području Federacije Bosne i Hercegovine. Riječ je o podršci porodici i promociji nataliteta, a ova aktivnost Odjela za brak i porodicu finansira se iz fonda Bejtul Mal.